S radošću je brzi vlak Željeznica Federacije BiH dočekan u Jablanici. 24 putnika, među kojima najviše djece, putovalo je za Mostar. Najmlađi će, doznajemo, u kino. To dovoljno govori koliko Jablaničanima zaustavljanje vlaka u tom gradiću znači. Za neke nebitna vijest, za njih neprocjenjiva. 68. godine je prvi put zaustavljen voz ovdje u Jablanici. Znači, evo, simbolično nekih 50 godina. Mi ponovo nakon 50 godina imamo da se, evo, savremeni talgo voz zaustavlja na našem ovdje u pristaništu Jablanica grad. Time smo omogućili građanima opštine Jablanice da mogu vozom putovati i prema jugu, prema Mostaru, Čapljini i dalje, uz kombinovani prevoz autobuski prema Jadranu, a također povezani su od danas prema Konjicu i sa glavnim gradom Sarajevo. I dalje, ukoliko žele putovati prema Zenici, Banja Luci i Bihaću. Obnovljeno stajalište Jablanica grad i ponovna uspostava željezničke linije puno će značiti i za jablanički turizam, u koji se posljednjih godina sve više ulaže. Već imamo pokrenute određene turističke proizvode kroz lovni, ribolovni turizam, adrenalinski turizam, agroturizam, i naša želja da to sve zajedno upakujemo jedan turistički proizvod kojeg možemo nuditi na tržištu turizma. Zajedničkim angažmanom Željeznica Federacije BiH, općine Jablanica i Ministarstva turizma HNŽ-a osigurani su uvjeti za zaustavljanje vlaka u ovom stajalištu. Željeznice su izgradile posebnu platformu koja omogućava putnicima nesmetan izlazak i ulazak u vlak, a općina Jablanica je uredila put i željezničku postaju.